Ukoliko već imate bolove ili probleme s pokretljivošću, možete započeti s ovim vježbama kako biste si pomogli i prije odlaska liječniku ili fizioterapeutu. Naslonite se podlakticama na stol. Nogama se odmaknite od njega. Osjetite stabilnost na obje noge, a tada prenesite težinu na jednu nogu koju osjećate stabilnijom. Podignite drugu nogu sa savijenim koljenom i dignutim stopalom prema stolu. Ako ste pravilno napravili, osjećate mišiće vanjske strane natkoljenice na stajaćoj nozi i palac, to jest unutarnji rub stopala. Brojite do 5 i polako spuštate nogu, dok pri spuštanju težina ostaje na stajaćoj nozi. Ponovite vježbu 10 puta. Kada ste završili, ponovite isto na drugoj nozi. Naslonite se podlakticama na stol i nogama se odmaknite od njega. Osjetite stabilnost na obje noge, a tada prenesite težinu na onu na koju osjećate stabilnijom. Podignite drugu nogu sa savijenim koljenom i dignutim stopalom u stranu s petom prema van. Ako ste pravilno napravili, osjećate mišiće unutarnje strane natkoljenice na stajaćoj nozi i vanjski rub stopala. Brojite do 5 i polako spuštajte nogu dok težina ostaje na stajaćoj nozi. Ponovite vježbu 10 puta. Kada ste završili, ponovite isto na drugoj nozi. Sjednite na sredinu stolice s nogama na podlozi tako da osjetite obje sjedne kosti. Prenesite težinu prema stabilnijoj nozi i podignite suprotnu nogu sa savijenim koljenom i stopalom prema gore. Ruka na strani stajaće noge je podignuta ispred lica i pogled preko nje, a druga ruka je oslonjena na rub stolice. Trebate osjetiti težinu na sjednoj kosti stajaće noge i unutarnji rub stopala. Brojite do 5 i polako spustite nogu u početni položaj. Ruka može ostati ispred lica ili ju također vratite. Ponovite vježbu polako 10 puta. Kada ste završili, ponovite isto na drugoj strani. Sjednite na sredinu stolice s nogama na podlozi tako da osjetite obje sjedne kosti. Prenesite težinu na stabilniju nogu i podignite suprotnu nogu sa savijenim koljenom i stopalom prema gore i petom prema van. Na stajaćoj nozi trebate osjetiti vanjski rub stopala. Podignite ruku s iste strane, savijenu u laktu prema gore i u stranu i pogledajte u smjeru noge u zraku dok je druga ruka na rubu stolice. Brojite do 5 i polako spustite nogu i ruku u početni položaj. Ponovite vježbu 10 puta, a kada ste završili, ponovite isto na drugoj strani. Ovu vježbu možete napraviti tako da podignutom nogom gurate nogu stolice u stranu.
Kombinacija sprintera i skejtera u istoj poziciji. Polako mijenjajte iz jednog položaja u drugi 10 puta bez pomaka zdjelice. Ponovite na drugoj strani. Isti položaj i vježba s rastezljivom trakom povećati će vaš osjećaj mišića cijelog tijela. Sjednite s jednom nogom ispruženom naprijed, oslonjenom na petu, a drugom savijenom u koljenu i naslonjenu na prste. Ruka na strani prednje noge je uz tijelo, a druga prelazi srednju liniju tijela. Rotirajte gornji dio tijela ka prednjoj nozi 10 puta. Kada ste završili, ponovite isto na drugoj strani. Vježbu možete napraviti sa ili bez rastezljive trake. Legnite na leđa s jednom nogom petom oslonjenom na zid gore, a druga je oslonjena na prste. Na strani ispružene noge osjećate unutarnji dio natkoljenice, a na drugoj vanjski dio natkoljenice. Ruka na strani noge oslonjena na petu je uz tijelo, gura podlogu, a suprotna ruka zajedno s rotacijom gornjeg dijela trupa ide prema istoj nozi. Ostanite u položaju brojeći do 5 i polako se spustite u početni položaj. Ponovite vježbu 10 puta. Kada ste završili, ponovite isto na drugoj strani.